Iako se do kraja siječnja najavljuju niske temperature zraka, vrhunac hladnog vala očekuje se sutra, kada će se u nekim dijelovima Bosne temperature zraka spustiti do minus 16 stupnjeva Celzijevih. Jako niske temperature treba očekivati narednih dana, pogotovo noći ujutro, kada bi recimo ovi središnji, istočni, sjeveroistočni dijelovi Bosne ponegdje mogli mjeriti i ispod minus 15, moguće minus 18, a u gorju i ispod minus 20 stupnjeva. Niskih preznaka u temperaturama biti će vjerojatno i diljem Hercegovine, osobito na sjeveru i zapadu, gdje ponegdje temperature narednih dana mogu ići do minus 10, moguće koji stupa niže. Isto tako treba računati na ledene dane u Bosni, gdje dnevne temperature neće prelaziti 0 stupnjeva, dok će u Hercegovini to biti uglavnom blagi plusevi, no vjetar će danas još pojačavati dojam hladnoće, a narednih dana će u Hercegovini vjetar slabiti. Hladno jeste, ali sjećanje, kažu naši sugovornici. Pa hladno jeste, ali vrijeme je od takvog vremena, je li tako? Pa jest nam zima, ali ne znam, jeste li vi očekivali da će biti baš ovako hladno? Pa očekivati je kad je zimsko doba. Vi se ne bojite zimu? Ne. Volite očito zimu? Da, da. Strašno. Jeste li očekivali ove godine baš da će biti ovoliko zimu? Nisam. Bila je blaža prošla, pa rekao i ova će li. Noćas kažu, bit će i do minus 16. Jo. I 17 sam slušao. Imate li vi ogrijeva? Kako? Imam dovoljno, sam snadio 17 metara drva. Kući nije hladno, ali nekad se mora izaći. Pa da, po drva doniti tako stvar. Kako vi podnosite ovu hladnoću? Pa eto, malo, kapa malo, buce, maska, dobro je. Jel malo više je hladno, već što smo očekivali? Pa jeste, ali javljaju još gore. Pa kako ćemo se sačuvati? Pa, loži vatru u kući, ko ne mora napolje, eto. Januar je mjesec, očekivati normalno za hladnoću, ali eto ovo sad moramo se prilagođavati, ima poledica, niske su temperature, utječe i na zdravlje, na svemu, ali eto moramo se čuvati, glavnom nadajmo da će biti malo još bolje otopljenja, skorije dane ako voda. Meni nije hladno, sam studeno. Ne znam je li vama. Meni je i hladno i studeno. Pa treba, ovo je pravo vrijeme, ovo je najbolja zima što se može poželiti. Vama ne smijete ovako niske temperature? Ovo je čisto ko kruv. Bolje ovo nek padanje, ono, kad je kiša, ono, kad rosa, ona, magla, nešto. Ovo je u redu. Ne bojite se zime? Ne bojim se ja ničega, ni zime, ni korone. Ja zato odam šetam po ovom snijegu, na malo zraka čista uzmem. Slična vremenska prognoza, kaže nam profesor Zadro, zabilježena je godine 1947. Početak siječnja, nadprosječno topao, a onda u drugoj polovini val sibirske hladnoće. Ako gledamo realno kroz prošlost, ovo nije ispod očekivanja, ovo je očekivano za ovaj mjesec koji je naravno i najhladniji mjesec u godini. Međutim, ono što je bilo neočekivano jesu situacije kakve smo imali početkom ovog mjeseca kada je bilo neobično toplo i onda se ljudi jednostavno opuste, onda pomisle stiže rano proljeće i onda za mnoge ovo bude šok, da se tako izrazim. Niske temperature zraka treba očekivati sljedećih dana, bez većih oborina do kraja mjeseca. Liječnici zbog velikih hladnoća pozivaju na oprez osobito kardiovaskularne i respiratorne bolesnike. Svakako da hladan zrak nepovoljno djeluje kako na kronična, tako može izazvati neka akutna oboljenja u smislu pogoršanja recimo nekakvih relativno stabilnih, dakle, ishemijski bolesti, stabilna angina pectoris koja može pod utjecajem, znači, vazospazma prijeći u neko nestabilno stanje, tako da svakako je nepreporučivo, rekao bih, naročito da kardiološke bolesnike da budu izloženi niskim temperaturama, ne samo kardiološki, naravno i respiratorni bolesnici, oni koji imaju, dakle, hroničnu opstruktivnu bolest pluća, poznatija kao HOPB, koji imaju, dakle, bilo koje forme astme, moguće, dakle, uslijed protoka zraka, hladnog zraka, ne samo da on raslađuje naše sluznice i pravi pogodno tlo za razvoj infekcija, moguće, dakle, i da izazove, dakle, astmatski napad ili pogoršanje neke opstruktivne bolesti. Početak veljače izvjesno je u Bosni bi mogao donijeti veću količinu snijega, a u Južnoj Hercegovini kišu. No, kako je kazao profesor Zadro, za sad se čini kako definitivno još nije kraj zimi.